kada govorimo, i sad imamo te nivoje, znači jedna stvar je nivo lične komunikacije, intimne komunikacije, prijateljske, poslovne, ali postoji i sada kada se šalje poruka društvu jednom, znači kada se jedna osoba obraća velikom broju ljudi. Kako političari komuniciraju, kako ljudi na čelu važnih institucija komuniciraju i kakva vrsta komunikacije se onda u društvu normalizuje. To mislim da je takođe velika tema koja opet utiče negde na opštu klimu društvenu i načina na koji mi onda učimo da je nešto normalno, dobro, standardno, praksa i na šta se zapravo ne obraća pažnja, niti se dovodi u pitanje. Recimo, kad govorimo o komunikaciji i kad govorimo o digitalnoj komunikaciji, tu postoji još jedna stvar koja mi je, kad si pričala, sad pala na pamet, a to je da je na društvenim mrežama ta komunikacija, pošto si rekla da je ogroman procenat neverbalna, ti neverbalnu komunikaciju online nemaš. Dakle, samo imaš, mislim, po znacima navoda verbalno, koja je u odnosu na format društvene mreže na koje. Da li je to slika na Instagramu, reel, neki video snimak, vertikalni ovakav ili onakav, da li je to format određenog broja karaktera na Twitteru ili kombinacija slika i slova na Facebooku ili šta god daje od svega toga. Ali ti tu imaš još jednu stvar, da u trenutku kada neko piše i trenutak kada neko čita nisu dva ista trenutka. Znači imamo vremensku razliku, imamo prostornu razliku, dakle mesto i okruženje i okolnosti u kojima neko stvara neku poruku koju šalje se razlikuje od okolnosti i mesta pod kojima neko to čita, a onda na sve to obojeno njihovim ličnim stavovima, emocijama i pogledom na te stvari, čiji i pritom imaš neke avatare, neke nickname-ove koji mogu da znače ovo, ne moraju da znače ništa, mogu da budu ironijski otklon ili kao klinici za shitposting, a sad ti treba da imaš nekakva čula i nekakve alate da to razumeš. I što je najgore od svega, da im deca to nekako razviju te veštine da to razumeju, a nema ko tome da ih naučim i nema generacijsko iskustvo učenja tih stvari. Dakle, koliko se zapravo ceo ovaj problem komunikacije komplikuje kada ga premestimo u digitalni svet? Potpuno. Potpuno se komplikuje. Dakle, ono što pričali smo nas dvoje pre par dana, za kreiranje utiska u komunikaciji, za kreiranje odnosa, kažu da je 7% na verbalnoj komunikaciji. Dakle, 7% su reči i ono što mi hoćemo da kažemo i kažemo, to što izgovorimo. A 93% je način na koji govorimo to što govorimo. I tu spada ton komunikacije 38% i ostalo su ti neverbalni gestovi. I, na primjer, u komunikaciji utisak se kreira na osnovu toga da li postoji veza između onoga što govoriš i kako gestikuliraš o tome što govoriš. Ali to nisu namerni, svesni i, kada kažem, kontrolisani gestovi. To nije sada, ja mislim da ovde u ovoj komunikaciji mi treba da budemo odlični, jer to nije tako. I probali su razni političari da uče neverbalnu komunikaciju i to je uvek nemušto i to je smešno i to je skoro pa kao karikatura jedne osobe, zato što to ne možete da naučite, ali fora je da govorite stvari koje znate. Jer kad govorite stvari koje znate, i ne samo da znate, nego u njih duboko verujete i one vas ispunjavaju strašću, onda svih vaših 250, kažu 1000 neverbalnih gestova radi za to da sagovornik stekne utisak da vi o tome govorite zato što to znate i sa strašću. I sada, ti gestovi mogu biti naučeni, mogu biti urođeni, ali oni boje našu percepciju. Kažu da su žene, prirodno je to tako zbog različitih aktivnosti u kori velikog mozga, malo bolje kada analiziraju tu povezanost između onoga što neko govori i neverbalne komunikacije. Zato one češće, na primjer, kažu, ma ne, ja što mu nisam poverovao, ili kao, a sumnjiv mi je ovo rekao, jer ti gestova ima stvarno mnogo. Na primjer, gestovi laži koji su uvek na licu vide, pa onda kada vas neka tema ne zanima, onda se vaše zenice jako, jako suze, jer praktično vi kažete samo da što manje stimulus ovih dobijemo, ovo mi nikako ne treba, e kada ste uzbuđeni zbog nečega i nešto vam se sviđa, trostruko se uveličaju vaše zenice, daj mi još tog stimulusa, pa onda ruke, koliko su važne u neverbalnoj komunikaciji. Naprimjer, kažu da su ruke, dlanovi ruku toliko važni u neverbalnoj komunikaciji i dlanovi su evoluciono ljudima mnogo važni, da kažu da postoji trostruko veći broj sinapsi između dlanova ruku i mozga nego između svih ostalih organa u telu i mozga. To stalno hoću pitam nekog neurologa, ali nisam našla nijednog da ga to pitam, jer su nas ruke evoluciono odvojile od primata. I to zapravo ne samo dlanovi ruku, nego baš ta specifično opozicija palca, jer kada se rodi beba majmun i beba čovek, dete upotrebljava šaku bez opozicije palca, dakle hvata predmete kao i beba majmun, samo što majmun do kraja života tako hvata predmete, a u 28. nedelji, to piše u razvojnoj psihologiji Vere Smiljanić, koju učimo na drugoj godini fakulteta, dakle u 7. mesecu dete dobija mogućnost da koristi tu opoziciju palca i onda može da radi te fine mikromotoričke radnje, da uzme tu kockicu i ubaci u prorez za kocku, a evoluciono to je doprinelo da čovek može da napravi hladno oruđe, da zapali plamen, da ostavi tragove na pećinskom zidu, i to je zapravo nas podiglo u ljude, ta fina mikromotorika šake, i zato, na primjer, ljudi donose sud o drugim ljudima dosta na osnovu položaja ruke. Na primjer, otvorenost u komunikaciji, jer čak i subisnivnost, neki kažu, je dlan otvorene na gore, i to datira iz tog preistorijskog perioda, kažu, naučen je gest, kada bi se plemena sretali, onda bi ovako prilazili jedni drugima da vide da nema skrivenih bodeža. Za one koji samo slušaju, pokazuje dlanove uperene na gore. Da, sad kao na Netflixu, upravo je otvorilo dlanove. A opet, dlan otvoren na dole je dominacija. To je čak i taj fašistički pozdrav. Želim da imam svet pod svojim dlanom. Pa onda imamo prst, na primjer, kaži prst. Ovako podignut, sada sam podigla kaži prst kao da pretim. Je toliko uznemirujuć gest da je u istočnim zemljama dozvoljeno obratiti se tako samo psu. A ja se uvijek pitam, što samo psu? Što i psu? Što? A mi ga koristimo u vaspitanju dece. Kad hoćemo da striktno kažemo da nas to ne sme, mi podignemo. To je jako uznemirujući gest. Ali ako ga uputite ka publici, onda on već budi na proaktivizam. Kao vi se pitate, od vas se zavisi. Tako sad ne znam da li izgovaram slučajno neke političke slogane, ne bih htela. Da, zaličilo je. Tako da... Ja sam se setio odmah onaj, kako zove, Uncle Sam, kako zove, znaš onaj poster, onaj, da, ima, kad upire prstom, da, za regrutaciju, da, kao, da, we want you, kao, da. Da, to je jako zanimljivo, zato što vi onda, na primjer, možete gledati parove na ulici, kako se drže za ruke. I u principu, onaj čiji je dlan okrenut na dole je kao dominantan u vezi, a onaj čiji je dlan okrenut na gore je submisivniji u vezi. Ali misliš da to zaista uvek tačno? Ne, čak će vam svi komunikolozi reći da uvek morate da posmatrate ceo klaster neverbalnih gestova. Onda vi vidite koliko su oni naklonjeni jedni ka drugom, kako hodaju, da li su u tom nekom simultanom hodu ili se stalno nešto sapliću. Ali je jako zanimljivo da to posmatrate, jer stvarno, na primjer, ja sad gledam, meni više čekanje aviona uopšte nije nezanimljivo, već za posljednjih 15-20 godina, ja stalno gledam, tako sedim i gledam kako ljudi, ništa ih ne čujem, ali nekako vi vidite te relacije među ljudima. Zašto sad ja ovo govorim? Ne da što sam kao, ja tu nešto sad kao pametna pa to gledam, nego hoću da kažem da sve to budi naše kapacitete, da se interesujemo za druge ljude, da ne gledamo stalno u ekrane i da se trudimo da razumemo te druge ljude. Ja mislim da kad bi svako od nas na tome radio, to je ono, umorni smo, nije mi ni do čega, nekad stvarno ne mogu sebe da gledam očima, ono, u ogledalo koliko sam iscrpljena, ali kad bismo malo podigli te kapacitete, da gledamo i malo bolje razumemo jedni drugi, da čitamo, na primjer, ti neverbalni gestovi su ljudima zanimljivi i stvarno su zanimljivi. Kad pogledate ko se sve i na kom nivou, mislim, mi svi znamo to, Angela Merkel, kako držite prste u piramidi, pa su onda naši političari to prekopirali, to zapravo se sugeriše političarima da koriste taj neverbalni gest, jer je to kao piramida moći i onda kao ja sam na vrhu piramide moći i pogledajte kako se ponaša, na primjer, to kao ekipa koja sada ovde dominantno vlada medijima. Oni imaju taj neverbalni gest i kao to nije loš gest, kao ako hoćeš da kažeš da si na piramidi moći, možeš da držiš to, ali kad bi ga kombinovao sa drugim gestovima, kao ja želim stvarno da čujem šta vi imate da kažete o tom mostu, kao da li je on vama stvarno važan, postoje neke promene koje se moraju desiti. Mislim, ja sad to fingiram i vi sad možete da vidite da ja to fingiram, ali da ja u to stvarno verujem, ti neverbalni gestovi, oni nenamerno proizilaze kao produkt moje komunikacije. A vidiš, ja recimo sam razmišljao jedno vreme, malo, nisam se previše posvetio tome, ali sam primetio da postoji pravilnost u držanju šaka brojnih političara, što inostranih, što naših, i stekao sam utisak da je to posledica zapravo nekakve obuke javnog nastupa, pošto znamo da oni prolaze te stvari, dakle kako treba da izgledaju, kako treba da se obuku i kakvu frizuru treba da imaju, to je sve to šalje nekakvu poruku i o tome se vrlo vodi računa. I da onda za određene ljude postoji svakako, ja bih to pripisao nekakvom savetu da se smanji možda gestikulacija nepotrebna, da bi se održao fokus, i onda kada imaš kontakt jagodica prstiju jedno i drugi, onda si ti zapravo sve vreme svesna tog kontakta i svesno postojanja tih šaka i onda ne lete ne lete nekontrolisano, jer je to nešto kada si u razgovoru na šta ne možeš da obratiš pažnju. Jer ako se podelim i razmišljam o tome gde mi desna ruka, gde mi leva ruka, gde mi ovo, gde mi ono, ja ću da poludim načisto dok pokušam da držim fokus na razgovor. Ali ako spojim ovako, ja sam sve vreme svestan tog kontakta i onda vodimo razgovor, a ovome zapravo ne moram da razmišljam jer neki impuls šalje, ono tu je sve to pod kontrolom. Ali nije dobro, jer je zatvoreno, jer tako nekako, znači trebalo bi... Deluje robotski. Da. Ja, na primjer, ja sam imala nekoliko puta pokušaj... Izvini, ali nisam doživio kao nekakvu piramidu moći. Ne, to istraživanje se radi na velikom uzorku nekoliko hiljada ljudi, pa sad njihovi doživljaju i kako to izgleda. To su najčešće studenti prve godine psihologije svuda u svetu, posle belih miševa, oni su najveći zamorčići. To je jako zanimljivo. Ali ljudi to tako doživljavaju. Na primjer, ljudi doživljavaju da je daj mi čašu vode molba i da je ovo naredba, istim tonom izgovoreno. Na primjer, postoji u tim pripremama za javni nastup, da htela sam da kažem, ja sam par puta bila pozvana da nekog spremam javnom nastupu i ja tu uopšte nisam dobra u tome jer se moje svi časovi završavaju za pola sata. Ja tako razgovaram sa osobom dok mi ne kaže nešto strašno strastveno sebi i onda kažem samo to priča, evo sad kad si ti to meni ispričao, ja ti sve verujem, nemoj pričaš druge stvari, priči to u šta veruješ i bukvalno spremala sam za skoro jednu, to je ćerka mog prijatelja, ona je učestvovala na Beoviziji, jedna mlada jazz pevačica i ona je došla bukvalno pola sata, ja kažem pa kako si ti napravila tu pesmu, kaže pojavila mi se u snu i ja sam ujutru sela odsuflirala na klaviru, kažem pa samo to priči, nema šta i ona posle spremna. U principu, šta je priprema za javni nastup? To nije da ja nekog naučim sad ceo protokol kako on tu treba da glumata, nego samo da nađeš kod čoveka šta je to nešto što ga usidri, učini da se osjeća velik kao, ne znam, ono, Mount Everest i kaže ja ovo znam, ja u ovo verujem, već to da... A najveći problem je što ljudi, da kažem, možda nije lepa reč, ali palamude, pričaju sve o svemu, stručnjaci su opšte prakse i onda kao, eto, prosto to tako izgleda. Ali inače, koliko je to važno? Da, neverbalna komunikacija pokazuje, na primjer, to što kad je Kennedy bio predsjednik Amerike, on je imao ceo jedan tim koji se bavio time kako se on pojavljuje ispred kamere, kako se ponaša u javnom nastupu, gde stoji u odnosu na sagovornike. Malo ću digresiju da napravim. Ne, samo napred. Dakle, ta komunikacija od trenutka kad je počela, mislim, sama psihologija je jedva starija od jednog veka, mislim, to je jedna mlada nauka, ali komunikacija kad se istražuje, tako da kažem, to novija ta evolucija, kreće uvek od tih najjavnijih ličnosti i onda kako su se mediji menjali, tako su se menjali i fokus u komunikaciji. Naprimjer, Lincoln je jako lepo pisao svoje govore i kažu da je bio očajan orator, da je bukvalno ono, da je imao širu publiku i da govorio na trgu, verovatno bi ga gađali, ono kao nekim papirima, ali on je toliko lepo pisao te proglase i oni su onda distribuirani širom Amerike i on je na osnovu tih svojih tako lepih pisanih proglasa dobio vanrednu popularnost. Pamfleti ili fleti, baš to. I onda su se pojavio radio i radio stavlja u fokus glas, a taj ton komunikacije je jako važan. Sam rekla 38% u efektu koji komunikacija ostavlja je ton komunikacije, način na koji izgovarate reči. I to sad nije samo to da te reči budu lepo, fino složene, jednostavne, ljudima lake za razumevanje. Jer ako nisu lake za razumevanje, one frustriraju sagovornika. I frustriran sagovornik neće reći što je ovaj čovjek pametan, a ja sam glup, idem sad da proučim 15 enciklopedija da bih mogao da nastavim da slušam ovog čoveka. Ovom kažem, šta bre pričaš, to nema to veze s mozgom, jer mi ne pričamo o ljudima iz nekog mikrokosmosa, nego, mislim, mediji služe se obrate širokoj javnosti. Radio stavlja u fokus ton komunikacije, da niste monoton govorni koji tako u nedogled priča istim tonalitetom i ne znate gde je tačka, gde je zarez i ljudi su se već isključili. Naprimjer, jedan od najvećih strahova je strah od javnog nastupa. I strah od javnog nastupa je kod velikog broja ljudi izraženiji od straha od smrti. I meni je jasno zašto, jer vi kad umrete, umrli ste i gotovo. Mislim sad, o pokojniku je onako sve najlepše, ali ako se izblamirate u javnom prostoru, to treba živeti s tim blamom. I najviše je taj strah vezan da ćete zaćutati, da ćete zabagovati, da nećete znati šta da kažete. A na primjer, istraživanja ta komunikacijska pokazuju da ako napravite pauzu od 7 sekundi, ljudi su se resetovali, malo odmorili, obradili prethodnu informaciju i sad imaju veću pozornost. To je profesor Steinberger govorio, ta pozornost, to je industrijska psihologija. Naprimjer, u ovim, kako se kaže, kontrolama leta. Oni prate jako veliki broj tih monotonih stimulusa, gde stalno vi dobijate neke tačkice kako se kreću avioni i ljudi vrlo brzo izgube pažnju i onda se pojavi neki intenzivan zvuk, sada da ne lupam ovde, i onda se vrati ta pažnja, to podigne se pozornost I tako da ta pauza uopšte ne mora da bude tako kao dobro. Vi kad imate sve isto toliko, dobro, sad ću se rekonsolidovati, krenut ću od početka. Čak i da kažete krenut ću od početka, pa krenete od početka, ništa, neće se sve srušiti. Ali, dakle, taj ton komunikacije je mnogo važan i Churchill je fantastično iskoristio medij koji je... Radio. Radio. On je divno govorio, on je imao i takav ton glasa, ali jako je vodio računa kakav efekat ostavlja na sagovornike i tokom Drugog svetskog rata, kažu da su u nekim ključnim bitkama ljudi se bukvalno ono konsolidovali nakon njegovih govorancija i ono kao podigli nivo hrabrosti, odlučnosti. Da, kao pravi motivacioni govornik. Jeste. Ali dolaskom televizije 60. godina više nije dovoljno samo šta ćete reći i nije dovoljno kako ćete reći, već postaje važno i kakva je vaša neverbalna komunikacija. I na primjer, to sad postoji kada proučavate prvi Kennedyjevi susreti sa drugim državnicima su takvi da on stoji sa sagovornikove leve strane. Dakle, on stoji ovde po protokolu i kada se pozdravljaju za medije, izvinite, kad se pozdravljaju za medije, ovako ide, sagovornik je sa leve strane. I sagovornik onda ima dlan okrenut na dole. Znači, o tome su vodili računa. Da. Stvarno. Kao postoji ono zapisano, dokazano, neko je rekao, ovo sam ja radio, vodili smo računa o tome. Ja sam o tome slušala na časovima, ali tu sad reći, u Centru modernih veština od moje profesorke Nede Arnerić, koja je o tome pričala sa puno pijeteta, jer je ona, to su bile rane 2000-te, pa i ona tada ušla nekako u politiku, pa je strašno, Centar modernih veština se tada bavio osnaživanjem mladih za, kako se kaže, nekonfliktno rešavanje konflikata, javni nastup i tako. Eto, ja sam to o njoj, našla sam posle i u knjigama to. Postoji nešto, jedna knjiga koja ja sad bih slagala, mislim da je prevedena neverbalno se čuje jače, ali to bih morala da proveri. Evo, može Marko da progugla dok ti pričaš. Non-verbal speaks louder, tako nešto. Proveri, molim te. Tako da vodili su računa o tome da sagovornik njegov stoji tako da Kennedyjev dlan ide na dole. I sad ima, to znam, imam prezentaciju neku staru za studente gde ima tačno ono kao početak, pa on stoji random, čas ovde, čas onde, a onda je dovedeno to kao do nivoa da američki predsjednik mora biti dominantan. Pa sad onda kako su se drugi državnici, na primjer, snalazili. Jaser Arafat je uveo to duplo rukovanje, jer kad on je stavljen u submisivnu poziciju, onda on prebaci svoj dlan preko dominantnog dlana sagovornika, ali duplo rukovanje nije rukovanje, to je već osjećaj kao zagrljaj. To je mnogo prisnije. Tako da Medvedev i Putin imaju to da udare ovako po ramenu i isto tako kao taj dlan na dole odlazi. Eto, to do tih nivoa se sada obrađuje. Ja nisam nikada učestvovala u tim političkim, da kažem, pripremama političara i to, ali da se vodi, pa mi to vidimo. Ali ima, sad kad već govorimo o tome, zanimljiva mi je ova tema. Da, siguran sam da ima dela koji se vežba, koji je naučen i tako dalje. Ali ima i ljudi koji su prirodno dominantni. Takvi su. I to se sreće u svakodnevnom životu. Vidiš način na koji ti neko prilazi, način na koji ti uzme ruku, uhvati u ruku, način na koji te udari po plećki, zagrli ili znaš kako ti se obrati. Ti vidiš u jednom celom govoru tela, u stavu, ova osoba nema problema sa samopouzdanjem, ili ova osoba je navikla da je dominantna, ovo neka alfa ili šta god. I onda vidiš također kada se sretne sa još jednom takvom osobom. Nije dobro imati dvoje takvih u timu. Nije, apsolutno. Nema šanse to da se konsoliduje na neki način, prosto se neće desiti. I onda samo sedneš u škokici i posmetaš kada će to da pukne i na koji način će da pukne. Jer nema šanse da se održi. Ali isto tako je problematično i sa ljudima koji, ako nemaju to u svom karakteru, ne možeš da ih naučiš, ne možeš da ih nateraš. I onda ne mislim da je uvek pitanje jednostavno prakse u pogledu vežbanja određene veštine i sad ti ako ponoviš dovoljan broj puta ti si to savladala i naučila. Čini mi se da ipak postoji i ogroman procenat negde karakterne osobine, a na kraju dana možda se ne bi ni našla u toj osobi, u toj ulozi, ukoliko već nemaš nekakav set osobina koji su ti dati, fabrička podešavanja sa rođenjem i sa odrastanjem i tako dalje, da dođeš do te pozicije uopšte da donosiš takve odluke ili da vodiš nekakve timove ili državu ili šta god. Apsolutno. I onda se nekako čini da poslednji ljudi koji bi trebalo da su političari su oni koji žele da budu političari, a da bi idealni bili oni koji uopšte nemaju nikakva ambicija da to budu, zašto znaju kakve su to pozicije. I onda se nalazimo u jednoj vrlo ironičnoj poziciji. Jesi pronašao, Mare? Pa ne znam na što ste tačno mislili. Ali, ajde, sad ću ja da pronađem. Skoro sam slala studentima knjigu pa ću je naći pa ćemo... Samo sam članke neke našao. Nisam uspeo po tom nazivu knjigu da nađem. Aha, dobro. Okay. Sad ću da nađem ja knjigu. Slala sam je nedavno studentima. E sad, ovdje smo sada došli do tačke koja je također vrlo zanimljiva. To je kako je razvoj zapravo tehnologija, razvoj medija uticao na promenu komunikacijskih veština, odnosno na razvoj zapravo razmišljenja o tim komunikacijama, posebno kada su političari u pitanju, i kao kako je izgledalo kada je dominantni medijum bio leaflet ili pamflet, kako je izgledalo kada je dominantni medij bio radio, kako je izgledalo kada je dominantni medij bila televizija. Jer takođe je zanimljivo način na koji, kada se televizija pojavila, kakav je efekt, recimo Elvis Presley ostavio kada se pojavio u svom live-u, jer ceo taj i pesma koju je svirao kod Ed Sullivan Show, tako neka 58. koja je to već godina bila, koji je izbor pesma, ali njegov govor tela, dakle, na taj sugestivni stil plesa zbog kog su ljudi poludeli, koji se seksualno čitao, koji je doneo ogromnu revoluciju, brojne probleme, način na koji je zapravo preuzeo crnačku kulturu s juga Amerike, inkorporirao je u nešto što je kao kultura belaca u tom trenutku, što je bilo posmatrano kao potpuno svetogrđe i tako dalje. A meni se načini da je on preuzeo. On je to živeo. Živeo, da. Verovali smo. On se identifikovao sa tim. To ima i čak i u tom filmu sada, nešto pred par godina se pojavio. On to gleda, on to živi. On je to. I ja mislim da je to cijela tema. Veruješ mu, uverljiv je u svemu tome. Da, jer on to, ti kad glumiš, ti glumiš. Ali on to nije glumio. To je bio on. Da, to ima i još jedna stvar, kao kad sam razgovarao sa gomilom prijatelja kod stand-up komedije, na primjer. Glumci su često loši stand-up komičari, zato što ne možeš da glumiš da je nešto smešno. Da bi nešto bilo smešno, mora prosto da bude, banalno će zvučati, ali smešno. I onda kada smo razgovarali o razlozima zašto je nešto smešno, to je Oskar Wilde lepo govorio, kaže, ono čemu se danas najviše smejemo, ono zbog čega smo se nekada najviše brinuli. Dakle, ti da bi isproizveo pravi, duboki komični efekt, ti moraš da zaroniš duboko u najbolniju tačku sebe, da je izvadiš odatle i predstaviš gomili stranaca, nešto što psihijatar ne bi rekao, i za uzvrat da dobiješ aplauz i smeh, na što je jedan isto također čudno psihološko stanje. Ali inače duhovitost, isto to je jako važno. Nedavno sam pisala neki tekst o duhovitim nastavnicima, jer u principu rađena su razne istraživanja na osnovu čega deca grade odnos poštovanja prema nastavnicima, i tu su iz generacije u generaciju, to mi je rekao moj profesor filozofije iz gimnazije, uvek idu isti indikatori. Prvi je da je stručan za to što predaje, drugi je da ima jasno definisane kriterijume ocenjivanja i da nema onog osjećaja da je neko dobio na neku simpatiju više, a treći je da su duhoviti. Dakle, deca cene nastavnike na osnovu toga da su duhoviti. I sad duhovitost je nije meni smešno što je i tebi smešno. Ali sam shvatila da duhoviti nastavnici, oni zapravo, ovo što je komunikacija, se bave time da razumeju decu koju predaju. Oni se bave time šta je njima smešno, koji jezik koriste, da li im je cringe ili je cringe super, ili cringe je postalo cringe kad su roditelji počeli da koriste cringe. Ali to je to. I zapravo to je cela priča. Duhovitost je baš komunikacijski savršen, jedan idealan model gde se vi bavite ko vam je publika, šta je njima smešno, koje su to njihove vrednosti, šta ih trigeruje, šta im negde hvata pažnju, i onda im dajete sadržaj koji ih nasmeje. A smeh sam po sebi je lekovit, da ne pričam koja doza oksitocina se pojavi u telu, a i na kraju krajeva mi smo toliko sada opterećeni raznim glupostima da osoba koja nas nasmeje za nas odmah postaje osoba na pijedestalu. Da, ima ogromnu vrednost. Ima ogromnu vrednost, a opet s druge strane jako smo licemerni kao društvo prema smehu i osmehu. Naprimer, deca se nasmeju, kažu, do 200 puta tokom dana, a mi posle imamo u socijalizaciji, u odrastanju, šta smeješ, ništa nije smešno, što se cerekate, kaži meni da se ja smejem, i to je tako pežorativno i cinično prema smehu, i onda je kao niko se ne smeje, pa kao stvarno skontamo da možda i nije okej da se smeje. Ja se ponekad tako glasno nasmejem, sve sa nekim nazalnim prizmom, pa mislim, bože, ja slučim kao debil, nemoj da smeješ. Bukvalno kao nešto ima kao da sa smehom nešto nije u redu, ljudi samo treba da se smeju što više kad imaju prilike i kad imaju povod.